Sonja Zubović, koliko je sati? Subota. Konačno predah od tjedne jurnjave, a on bezvoljno sjedi u fotelji kao kuhana kokošja noga. Knjige, nacrti, filmovi, mobiteli puni telefonskih brojeva kao da ne postoje. Samo jetka tišina ranih noćnih mirisa i kiše ulazi kroz prozor. Klara je otišla prije 3 mjeseca. Pa zar je toliko prošlo? Učini mu se na trenutak da cijelo vrijeme nije stigao razmišljati o njoj. U stvari, godilo mu je ne preskakati njezine cipele u predsoblju, najlon čarape i grudnjake micati s noćnog ormarića, ne nalaziti ruževe kod tastature ispred kompjutora. Nije mislio na nju, ni na sve što je bilo. Rekla mu je da više tako ne može, da je ne voli, ne primjećuje, da ima drugu, da ga baš briga za njezine osjećaje, da zaboravlja voditi ljubav s njom, da nikad ne razgovaraju, da ovo i ono, tko bi se sjetio što je ona zbrajala i oduzimala. Hvala Bogu, sve je završilo bez velike buke. Nije volio raspravljati, nije pokušavao mijenjati je. Od svega je bio umoran. Trošila je novac kao kolute toalet papira, kao da iza toga ne stoji njegov rad, njegovo vrijeme, njegov život. Uglavnom je neprekidno pričala i pričala, stala nije, pa da živ čovjek dođe do riječi. Sve same filozofije i analize, bez topline. Nije se pitao voli li je. Baš čudno. Toga se nije ni sjetio. Pred očima su navirale samo slike razbacanih kombinea, neopranog suđa i čipsa u krevetu. Kiša je prestala i on izađe na balkon, udahne svježi zrak, zagleda se u breze ispred zgrade i osjeti srce neodređenog osjećaja samoće. Nije to zbog Klare. Uzdahne i upali cigaretu. Neko vrijeme gledao je u noć, ne misleći ni na što, i onda u jednom trenutku iznenadi ga težina u grudima i lagani pritisak između lopatica u onom gornjem dijelu leđa, blizu ramena. Krckanje vratnih kralježaka probudi u njemu poriv za nekom čudnom slobodom disanja i kretanja. Zaboga, nije šetao noću od svoje 20. Na brzinu se odjenuo i izjurio van. Mokri pločnici, grad je spavao. Tu i tamo vidjelo se rijetko svjetlo ljudi koji možda čitaju, ljudi gledači televizora, ljudi koji možda crtaju nacrte, uče, piju ili vode ljubav. Bože, pa i to postoji na svijetu, vođenje ljubavi. Uzdahne, popravi kosu i upali novu cigaretu. Zaboravio je kako je to bilo s Klarom. Žar među njima kao da odavno nije postojao. Nije se mogao sjetiti ni jedne ljubavne scene, ni jedne strastvene noći s njom. Nije se mogao sjetiti ni njezinih kukova, ni strašnice, ni mekoće usana. Baš čudno. A tako jasno pamti kako je izgledala suvijačima za kosu i kakva je bila kad se depilira i gasi cigaretu u pepeljeru punu opušaka. Ah, nije to važno. Odmahne rukom i nastavi dalje bez određenog cilja, bez misli. Tu i tamo pušio bi, skrenuo lijevo ili desno, prolazio pokraj kuća, zgrada, parkiranih automobila, kad bi osluhnuo šum lelujevih krošnji. Jednostavno, samo je hodao bez cilja. Osjećao se lako i slobodno u svježe opranoj noći. Nije više osjećao potmulo probadanje između lopatica,
pokojni djed govorio je kako se upravo na tome mjestu nosi križ. Nikad se nije pitao što je to moglo značiti. Nije ni sada važno. Bol je na tome mjestu prestala. Pao mu je na pamet Forrest Gump, koji je optrčao Ameriku, pri čemu isto tako, hvala Bogu, vjerojatno ništa nije imao na pameti. Sjetio se i prve scene iz filma Paris, Texas. E, taj je lutao vrućim pustopoljinama. Obojicu su sredile žene i dečki su odšetali svoje, pomisli. Baš ga briga, sebi su šetali, on takvih ljubavi kusao nije. Eto, nije. Osvrne se i shvati da je stigao do Hrvatskog narodnog kazališta. No dobro, uvijek je volio udobnost ovog prostora. Sviđala mu se elegancija i nenametljivost te atmosfere. Sa svojih 35 bio je uredno građanski složena osoba s vizit kartama, ispeglana, počešljana, rado viđena i sretana osoba koja išla na premijere, plaćala račune, imala ženu iz dobre obitelji koju su svi uvažavali. Sve je samo izgledalo krasno, ali je u stvari bilo bez boje i mirisa, bez radosti, strasti i u konačnici bez smisla. Kako se samo uspio tako utopiti u sivilo? Ne želi biti pozombljeni lutak s ukočenom grimasom osmijeha na licu. Pratitelj dotjerane drvene gospođe, platitelj računa. Jednostavno, on ima pravo biti sretan. U tim razmišljenjima spusti se na prvu klupu, osjeti bol u nogama i shvati da je zaboravio hodati, samo se vozio. Uzdahne, zagleda u pod i tek tada primijeti kako pokraj njega na dugoj klupi sjedi zgužvani starčić mirno gledajući u daljinu. Oprostite, koliko je sati? Upita. Mislite li koliko je meni sati ili koliko je vama sati? Zvonkom mirnoćom odgovori suhonjavi starčić. Pa koliko je sati općenito? Mladi gospon, za Boga miloga, nema općenitih sati. Odgovori starčić, obliže usnice, počeše se iza lijevog uha, trzne ramenom i nastavi. Ja, na primjer, imam svoje vrijeme. A vi? Vi imate svoje vrijeme. Reče i ravnodušno pogleda skupinu mladića koji su upravo prolazili ispred njih i glasno raspravljali o nekim glumačkim rolama. Ovaj je starac vjerojatno ogrezao u alkoholu ili ludilu, pomisli. Slegne ramenima, promrmlja nešto u znak pozdrava i ustane s klupe. Okrene se i još jednom zagleda u starčeve sitne iskričave oči. Frenetičnim pokretom gurne mu šaku novčanica u džep i krene dalje, ne želeći znati apsolutno ništa o satovima, dok mu je u mislima odjekivalo: nema općenitih sati, nema općenitih sati, nema općenitih sati.